Pozdrav Ante tebi i klincima u studiju i naravno vama, dragi gledatelji, iz suncem okupane Dohe. Ekipa sporta nedjeljom priključuje se svjetskoj rukometnoj smotri u pravom trenutku, jer on za Hrvatsku zapravo tek počinje. Odmah pri slijetanju u Dohu dojam je impresivan. Futurističke zgrade dokaz su njihove platežne moći. No Doha je zapravo jedno veliko gradilište. Grad raste iz sata u sat. Nema javnog prijevoza, stoga je vlada kaos u prometu, a on će s vremenom biti sve veći i veći. No Doha danas diše za rukomet. Grad ovdje zna da se održava neko svjetsko prvenstvo, to ovdje možete vidjeti znak dobrodošlice zaista svima. No da se mi vratimo onome zbog čega smo danas ovdje, Hrvatska igra utakmicu osmine finala protiv Brazila, a odmah po slijetanju smo susreli i prvog vjernog navijača. Evo, predsjedniče, znate da ne možete pobjeći od sporta nedjeljom. Lijepo vas je vidjeti ovdje. Mi ne želim. Lijepo vas je vidjeti ovdje po slijetanju u Dohi. Jeste lijepo putovali? A super, evo, kao i većina ljudi u avionu bili su naši, zapravo i ja, naši navijači. Tu sam kao gost Svjetske rukometne federacije i jako mi je drago da ću moći vidjeti osvajanje hrvatske medalje na svjetskom prvenstvu. Atmosfera u redovima kauboja, usudimo se reći, je više nego savršena. Učinak 5 od 5 govori u prilog tome. Pogledajmo u kakvom raspoloženju naši igrači odlaze na posljedan trening u oči utakmice. Ovo neće niko imati. Nijedna televizija. Ovo je... Marko nedostaje iza vas. Marko, kreni se, Marko, pokaži tu glavu lijepo. Ninča, Sukošan. Što ste se stisli, dečki? Napokon nešto lijepo. Što možemo očekivati od Brazila? Možemo li očekivati nekakva iznenađenja? Pa sigurno da će oni sve napraviti u svojoj moći da nas iznenade, da nas pobjede. Međutim, mi moramo biti spremni na sve, tako se i pripremamo. Znamo dobro težinu ove utakmice, međutim, mi ćemo biti na sve spremni. Da li startamo sa udarnom postavom ili će biti određenih preinaka? Udarna ili ne udarna, u svakom slučaju ozbiljnost prije svega. Kažemo, važnost utakmice daje svoje, prema tome u najjačoj postavi ćemo nastupiti, prema tome sigurno da ćemo i rotirati igrače, zavisi od situacije, ali u svakom slučaju želimo sprovesti našu igru, znači okrenuti igru na naš mlin, što se kaže. Oni jesu agresivni, ne smijemo gubiti lopte na visini 10 metara, jer nas kažnjavaju, moramo biti strpljivi, a ono što nas je do sada krasilo, to je obrana i ta polu kontra, to moramo nastaviti dalje. Atmosfera u momčadi? Atmosfera je super, uvijek bila i ostala, sve je dobro, sve je na visokom nivou. Što možemo očekivati od Brazila, jeste ih analizirali dobro? Gledala smo video sinoć, nimalo loša ekipa, dapače dosta trče, stvarno su brzi i čak sam čuo da su proglašeni kao ekipom koja je najspremnija na ovom turniru. Znači, skup dobrih igrača koji su po meni jako napredovali ovih zadnjih par godina i sigurno nimalo laka utakmica, ne smijem ih podcijeniti, nego ući maksimalno kako mi to znamo od početka i proći dalje. Toliko za ovo javljanje iz Dohe. Pozdrav svima u Hrvatskoj i vraćamo se u studio. Vi gledate sport nedjeljom.